Hvala vam lijepa, dobar dan svima. Zahvaljujem gospodinu Pavličeku, zahvaljujem vama na odazivu. U stvari gospodin Pavliček je rekao većinu toga što sam namjerio ja reći. Činjenica je da kada je u pitanju moje političko djelovanje, da ga određuju dvije bitne stvari, a to je upravo na tragu ovoga o čemu je govorio gospodin Pavliček, dakle s jedne strane pokušaj objedinjavanja svih domoljubnih opcija u jednu priču i s druge strane veći utjecaj hrvatskog naroda i hrvatskih građana u svim sferama života, posebice u političkom djelovanju. Mislim da je ovo nužan potez koji je uslijedio nakon događaja koje ste sve imali prigodu naravno pratiti i komentirati na svoj način u proteklih nekoliko mjeseci. Ovo ljeto smo se možda malo više družili nego što je to uobičajeno u ovoj stanici koji inače ima Sabor. I ja se nadam da smo i da ćemo danas zatvoriti te neke teške teme koje su dominirale u ljetnoj stanci, jer naši birači i stanovnici Republike Hrvatske očekuju od nas da se bavimo temama koje su za njih važne. Drago mi je da je kolega Pavliček se osvrnuo i na taj sadržajni dio rada u Hrvatskom saboru. Ja sam se do sada bavila temama vezanim za gospodarstvo, životni standard naših građana, financije. Nastavit ću i dalje raditi na tome. Na svemu onom što je bitno za hrvatski narod, za cijelu Hrvatsku i ponajprije naravno za moju Slavoniju i Baranju, odakle ja dolazim, i to mi je uvijek u fokusu moga djelovanja i tako će i ostati.